99 brojeva našeg tjednika posvetili smo našoj javnosti, a u ovom 100. broju otkrivamo vam tajnu izradbe slikopisnog tjednika u riječi i slici. Novinstvo, krugoval i slikopis, tri najvažnija čimbenika u javnom životu i mišljenju suvremenog čovjeka. Putem brzoglasa, novina i brzojava prima hrvatski slikopis obavještenja o svim važnijim događajima u zemlji. Snimatelji odmah preuzimlju svoje dužnosti. Naši snimatelji, na svojoj teškoj dužnosti, izloženi svim vremenskim prilikama i neprilikama, žrtvovni i neustrašivi, dokazali su svoju visoku spremu. U ovo vrijeme snimljeno je preko 2,5 milijuna metara slikopisne vrpce, a izrađeno je oko 1500 kopija. Snimljeno tvorivo preuzima laboratoriji za razvijanje negativa. Ovaj stroj razvije u jedan sat 400 metara vrpce negativa. Suši se vrućim zrakom. Odmah nakon toga izrađuje se iz cjelokupnog snimljenog tvoriva takozvana radna kopija. Radne kopije unose se u odjeljenje za montažu slikopisa. Sad nastupa jedan od najvažnijih poslova. Vrpca se reže i sastavlja dok snimke ne dobiju svoj konačni oblik i redoslijed. Nekoliko je osoba zaposleno istovremeno na ovom poslu koji zahtjeva veliku strpljivost, pažnju i ukus. Pojedinačni prizori vješaju se, kako mi kažemo, na galge. Stolovi za montažu olakšavaju brz izbor prizora koji će doći u konačni sastav tjednika. Istodobno sastavlja se prema slici popratni govor. Otkrivamo vam tajnu drugog dijela našeg grada. Prema sadržaju novog tjednika bira se iz takozvane ton arhive odgovarajuća glazba i zvukovi. Biblioteka glazbe i raznih zvukova. Zvukovi se biraju preslušavanjem. Za to vrijeme, prema sastavljenim radnim kopijama, vrši se i sastav negativa. Rad se obavlja naročitom pažnjom u rukavicama.
uzastopna kontrola obavljenog posla. Priprema za sinhronizaciju, to jest davanje zvuka nijemoj slici. Kamera za snimanje zvuka. Ovdje se umeću vrpce zvukova koje će biti presnimljene na jednu zajedničku vrpcu. Vrpca sa slikom stavlja se u aparat za projekciju. To sam ja, čiji glas sada čujete, a ovo ton inženjer koji sve zvukove spaja na jednu vrpcu. Sinhronizira se prema projiciranoj slici. Izražena zvučna vrpca sastavlja se usporedo sa vrpcom slike. Sigurno još nitko od vas nije čuo kako zvuči govor reproduciran unatrag. Pazite, ove riječi čujte sada izgovorene unatrag. A sada s trostrukom brzinom naprijed. Pustimo šalu dalje na posao, jer tjednik mora pravovremeno izaći. Vrpce slike i tona još jednom se sastavljaju i usklađuju. Laboratorijska priprema negativa. Određivanje osvjetljenja. Priprema se vrpca sa oznakama automatskog mijenjanja osvjetljenja. Pripreme za kopiranje. Kopiranje. Automat za mijenjanje osvjetljenja slike i vratašca za kopiranje slike. Automat za zvuk. Dio stroja koji kopira zvučnu stranu vrpce. Kopiranje.
kopiranje je završeno, slijedi razvijanje zvučnih kopija. Vrpca prolazi kroz cijevi sa kemikalijama za razvijanje, pranje i fiksiranje. Nakon ponovnog pranja, sušenje vrućim zrakom. Posao je završen. Poštovani, poglaviti, velemožni, ugledni i plemeniti, mudri i obzirni, ljubljeni i vjerni. Svojim potpisom od 11. veljače 1942. godine, broj 802, sazvao sam Hrvatski državni sabor, glavni državni grad Zagreb, na dan 23. veljače 1942. godine, uspostavljajući tako teško stečena nezavisna država Hrvatska, postane osigurana za buduća pokoljenja i za sva vremena i da nikada više našom zemljom tuđin ne zagospodari. Vaša je najveća dužnost raditi da se naša nezavisna država Hrvatska izgradi unutra čim prije i čim bolje, tako da ona bude dostojna predaje hrvatskog naroda. U Ministarstvu pravosuđa i bogoštovlja nezavisne države Hrvatske nedavno je svečano potpisan ugovor o izručbi sklopljen između nezavisne države Hrvatske i Njemačkog rajha. Ugovor su potpisali s hrvatske strane ministar pravosuđa i bogoštovlja dr. Mirko Puk, a s njemačke strane izvanredni poslanik i opunomoćeni ministar u Zagrebu preuzvišeni Siegfried Kaše. Ovim ugovorom uređena je izručba kažnjivih osoba, kao i pružanje pravne pomoći u kaznenim stvarima. Prvi izvanredni poslanik i opunomoćeni ministar Španjolske u nezavisnoj državi Hrvatskoj, preuzvišeni Don Vicente González Arnao i Amar de la Torre, obilazeći postrojenu počasnu satniju, odao je počast Hrvatskoj i Španjolskoj državnoj zastavi. Zatim je poglavnik primio vjerodajnice od novog poslanika Španjolske i zadržao se s njime u dugom srdačnom razgovoru. Počasna četa hrvatskih domobrana odala je počast posebnom izaslaniku Führera Velikog Njemačkog Rajha, nadzorniku njemačkih motoriziranih snaga doktoru Berlinu, koji je u pratnji njemačkog poslanika, preuzvišenog Siegfrieda Kaschea, došao da poglavniku nezavisne države Hrvatske preda Führerov dar kao izraz osobitog priznanja za hrabro držanje hrvatskih dobrovoljaca u borbi na istoku. U svečanoj dvorani Bana Jelačića, u prisustvu članova državne vlade, poglavnik prima visokog gosta, te mu se značajnim riječima zahvaljuje na daru, koji je dokaz koliko na najvišem mjestu u Europi i u svijetu cijene vojničke vrline naših junačkih boraca,
koji se rame uz rame sa svojim njemačkim drugovima bore protiv barbarske najezde bolševizma i na oltar buduće, nove i sretne Europe žrtvuju i same sebe. Prilikom povratka s puta u savezničku Italiju, doglavniku vojskovođi Slavku Vitezu Kvaterniku priređen je na Zagrebačkom kolodvoru svečan i srdačan dođen. Među najistaknutijim ličnostima našeg vojničkog i političkog života dočekao ga je i predstavnik Kraljevine Italije u nezavisnoj državi Hrvatskoj, preuzvišeni Raffaele Casertano. Potpisan ugovor o granicama između nezavisne države Hrvatske i Crne Gore. Izaslanik italijanskog ministarstva vanjskih poslova, preuzvišeni Luca Conte Pietro Marchi, italijanski poslanik, preuzvišeni Rafael Casertano, u pratnji ministra vanjskih poslova, dr. Mladena Lorkovića, obilaze počasnu satniju poglavnikove tjelesne bojne. U svečanoj dvorani dočekali su visoke goste ministar državne riznice, dr. Vladimir Košak, i hrvatski poslanik u Rimu, dr. Stijepo Perić. Zatim je došao poglavnik i pristupio stolu gdje je izvršeno potpisivanje ugovora. Ugovore su potpisali s talijanske strane ministar preuzvišeni Pietro Marchi i poslanik preuzvišeni Casertano, a s hrvatske strane ministar dr. Lorković i poslanik dr. Perić. Ovim ugovorom priznala je Kraljevina Italija da istočne granice nezavisne države Hrvatske prema Crnoj Gori budu one povijesne i etničke kakve su postojale do 1918. godine. Prisustvu predstavnika hrvatske vlade, ministara doktora Budaka, doktora Lorkovića, doktora Prkovića, doktora Puka i doktora Artukovića, poglavnik je na svečan način primio predstavnike njemačke narodne skupine u nezavisnoj državi Hrvatskoj. U svečanoj dvorani Bana Jelačića potpisan je ugovor o pravnom položaju njemačke narodnosne skupine u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ustaška Hrvatska dala je primjer naprednog evropskog shvaćanja, prožeta željom da se njemačka narodnosna skupina osjeća u nezavisnoj državi Hrvatskoj kao svojoj drugoj domovini. Naselje cipelarskog veleobrta u Borovu doživjelo je u svojoj povijesti još nezapamćen dan. Uz najveće slavlje blagoslovljene su ovdje nove zastave tabora Hrvatske ustaške mladeži i ogranka Hrvatskog radničkog saveza iz Borova.
svečanostima je prisustvovao i pogromni pobočnik i zapovjednik ustaške mladeži, profesor Ivan Oršanić. Zastave gospođa Ksenija Ulat, supruga povjerenika tvornice. Naš poglavnik sve nas nosi u svome srcu i želi da svih 5 milijuna Hrvata budemo i tjelesno i duševno odgojeni da možemo našu domovinu od svakoga braniti. Prisustvovali su i predstavnici prijateljskih naroda Velikog Njemačkog Rajha i Kraljevine Italije. Njemački poslanik preuzvišeni gospodin Sigrid Kaše, italijanski odslanik poslova gospodin Giuseppe Cassetano, sada imenovani poslanik Kraljevine Italije u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Poglavnik vojskovođa Slavko Kvatenik dolazi da bi iz ruku poglavnika primio znamen vojskovodstva. U pratnji svojih krilnih pobočnika poglavnik vojskovođa izvršio je smotru svih vrnih odreda, te se srdačno pozdravlja sa stranim gostima. Pozdravljenje urnebesnim poklicima oduševljenja.
pokazi svrstane odrede hrvatskih ratnika. Malo ima ratnih grobova, malo ratnih polja, malo ratnih dvora u Europi koje nisu blagoslovljene krvlju ratničkog i pobjedničkog roda hrvatskoga. Vična na pobjede, hrvatska će vojska uvijek ostati vjerna svjetlim tradicijama svoje slave. Vojska kroz vjekove svojim u mnogim jezicima opisanim i opjevanim junaštvom smjelo krčila put pobjede svoj rastavi. Ovdje vidimo stare, slavom ovjenčane zastave pod kojima su se u prošlim stoljećima, a također i za svjetskog rata, hrabro i neustrašivo borili hrvatski vojnici. Stari povijesni Marko Trk, sada Trk Stjepana Radića u Zagrebu, bio je svjedok još jednog velikog događaja. Nakon 22 godine dočekali su hrvatski sokoli svečani čas da mogu u slobodnoj Hrvatskoj stupiti pred svoga brata i velikog poglavnika. Iz svih krajeva Hrvatske dohrlili su toga dana u Zagreb članovi bivšeg hrvatskog sokola da se stave na raspolaganje svom poglavniku spremni da izvrše sve njegove zapovjedi i naloge. U svom govoru, između ostalog, rekao je poglavnik. Hrvatski narod je doživio svoju najveću sreću, svoj najveći uspjeh, kad je uspostavljena nezavisna država Hrvatska, te u njoj danas ne gospodari niko drugi nego Bog i Hrvati. Danas je to pokoljenje doživjelo tu sreću. Nu, ovo pokoljenje ima i najveću odgovornost da svoju nezavisnu državu Hrvatsku izgradi, da je brani, da je očuva i da je namijeni netaknutu, uređenu, pojačanu i veliku našim budućim pokoljenjima. Kao što su hrvatski sokoli časno vršili svoju nekadašnju dužnost u prijašnjoj organizaciji, sigurno će je vršiti pogotovo danas u nezavisnoj državi Hrvatskoj, u Hrvatskoj ustaškoj vojnici i dokazati da su uvijek i svakda za dom spremni. U Jelačićevoj dvorani povijesnog dvora na Trgu Stjepana Radića u Zagrebu sakupili su se diplomatski predstavnici Velikog Njemačkog Rajha, Kraljevine Italije, Rumunije i Bugarske, te Republika Slovačke i Španjolske brojnim članovima svoje uže pratnje, da poglavniku nezavisne države Hrvatske izraze svoje srdačne želje za 1942. godinu. Njemački poslanik preuzvišeni Siegfried Kaše rekao je tom prilikom. Kada je 10. travnja prošle godine proglašena nezavisna država Hrvatska, Njemačka i Italija dale su je prve međunarodne temelje. Poglavnik je odgovorio: neka svevišnji u nove godini udijeli svoj blagoslov našim narodima nerazdruživo povezanim u borbi za pobjedu našeg prava i za sretnu budućnost nove Europe. U svom dvoru poglavnik je primio izaslanstvo Ureda za zaštitu radničke mladeži, koje je pozvao da i dalje radi bez oduška za sretnu budućnost hrvatskog naroda. Privatni namještenici i grafičari kod poglavnika. Predstavnicima Saveza državnih namještenika, poglavnik je također stavio na srce požrtvovan rad za dobro Hrvatske.
Hrčevićanaca pravaša poglavniku sudjelovali su pravaški suborci iz svih pa nezavisne države Hrvatske. Pravaši, sljedbenici Starčevićeve nauke, izrazili su svoju zahvalnost poglavniku, a svome bivšem najpočasvovnijem članu i odborniku u velikoj borbi za oslobođenje i postignuće Hrvatske samostalne i nezavisne države. Poglavnik je u svome govoru istaknuo da smo doživjeli veliku sreću dočekavši ono na što su dugi vijekovi čekali. Doživjeli smo ostvarenje slobode hrvatskog naroda, doživjeli smo uspostavu nezavisne države Hrvatske. Pavelić izrazio je 16. rujna svoje visoko priznanje junačkom držanju i izvanrednoj hrabrosti hrvatskih domobrana koji su sudjelovali u uspostavi reda u Bosni. Hrvatskim domobranima upravio je poglavnik odlučne riječi o zavjetnoj dužnosti svakog pojedinog Hrvata u borbi za svete ideale domovine Hrvatske i roda Hrvatskoga. Za hrabro držanje za vrijeme uspostavljanja reda u Bosni promaknuo je poglavnik između ostalih u čin poručnika Nikolu Vulića, a u čin zastavnika Ivana Grgića. Doglavnik vojskovođa maršal Slavko Paternik čita imena ostalih promaknutih domobrana. Prigodom jedne vojničke svečanosti u Mostaru predao je poglavnikovi zaslanik vitez inženjer Prković zastavu proslavljenoj Hrvatskoj 369. pukovniji. Ovu zastavu poglavnik je odlikovao i zlatnom kolajnom za hrabrost u znak priznanja za sva djela te pukovnije na istočnom i domaćem bojištu. Poglavnikov izaslanik predao je tom zgodom odlikovanja i pojedinim junacima. Na jednom mjestu blizu Zagreba poglavnik je još jednom došao k ovim svojim borcima izvršivši smotru oružja i opreme.
među časnicima i dočasnicima koji su mnogo pridonijeli izobrazbi ovog našeg zdruga. Preko dva sata boravio je poglavnik među ovim borcima, te se osobno uvjerio o njihovom sjajnom vojničkom držanju i spremnosti za borbu. U novačkoj školi naših plovnih snaga marljivo se izobražavaju hrvatski mornari. Počast zapovjedniku. Vježba. Izdavanje zapovjedi dojavljivaču. U slobodno vrijeme na redu su igre kojima se jača tijelo. Hrvatskom mornaru njegova je zastava najveća svetinja. Jednu vježbu naših odvažnih padobranaca posjetio je i sam poglavnik. Padobrancima diže se i snimatelj hrvatskog slikopisa. Nad glavnim gradom nezavisne države Hrvatske. Thank you.
prva dužnost nakon spuštanja spremiti padobran. Povelja ugovora između Nezavisne države Hrvatske i Republike Slovačke o uređenju uzajamnih pravnih odnosa. Ugovor potpisuju opunomoćeni ministar Republike Slovačke dr. Cieker i državni tajnik u Ministarstvu vanjskih poslova dr. Turinan. Finski otpravnik poslova u Zagrebu, preuzvišeni Jöntile, predao je hrvatskom časniku, poručniku Anti Patarčiću odlikovanje za hrabrost i zasluge koje mu je podijelio maršal Mannerheim za sudjelovanje u ratu protiv Sovjeta u zimi 1939. i 40. godine. Hrvatska ustaška mladež iz Zagreba, kao i iz brojnih mjesta hrvatske pokrajine, oduševljeno je pozdravila poglavnika prilikom velebne smotre na kojoj je sudjelovalo preko 17.000 članova u slikovitim i simboličkim povorkama. Slikopisni tjednik, ogledalo suvremenih domaćih i međunarodnih događaja. Na dan treće godišnjice obnove Nezavisne države Hrvatske poprimio je Zagreb svečani izgled. Rodoljubno građanstvo dalo je i ovaj puta na mnogo načina izraza svojoj radosti. Članove državne vlade i druge svoje najuže suradnike, poglavnik je u znak priznanja njihovih zasluga za državu odlikovao najvišim hrvatskim odlikovanjima. Vjernik poglavnikovih tjelesnih drugova, pukovnik Ante Moškov, podijelio je ustaške časne znakove ustašama povratnicima, pripadnicima poglavnikove tjelesne bojne. To su sve borci koji su još u inozemstvu prišli ustaškom pokretu, te su se pred 3 godine, nakon mnogih teških dana, zajedno s poglavnikom vratili u oslobođenu domovinu. Svi su oni sada dobili ovaj počasni ustaški znak. Poglavnik ni ovom prilikom nije zaboravio svojih najdražih, onih hrvatskih i savezničkih vojnika koji su i krv dali za slobodu hrvatskog naroda. U bolnici na Rebru poglavnik je obišao sve odjele u kojima su smješteni ranjeni borci.
prisutnosti vrhovnog nadzornika hrvatskog domobranstva, generala Štancera i mnogih časnika, domobrani novaci položili su prisegu vjernosti poglavniku nezavisne države Hrvatske. Nakon prisege, general Štancer održao je domobranima govor u kojem je istakao njihove dužnosti u obrani i izgradnji domovine Hrvatske. Popevke sam slagal. Popevke sem slagal i rozi zebral i su svoju radost tak drugim sam dal, a žalost u srcu ja navek sam skril, ni nigda me žali i sam sem tak bil, a v mojemu srcu tam suza hvamdi. I če mi je težko, povepa zvoni, če siromak jesem, se drugo bom dal. I srce i nebu mi žal. U časovima kad se raspadala bivša nenaravna državna tvorevina Jugoslavija i kad se ponovno uskrisivala naša nezavisna država Hrvatska, časnici razjurene i uništene bivše vojske odredili su da se u Dunavu kod Zemuna potopi monitor Sava, koji je nedavno opet bio dignut na površinu vode, da ponovno posluži svoje zadaći, ali ovaj puta pod hrvatskom zastavom. Ubojno streljivo, koje je trebalo drugima donijeti smrt, ostalo je neiskorišteno. Koji je preko godinu dana počivao na dnu rijeke, doskora će ponovno zakrstariti Dunavom kao branitelj i čuvar istočne granice Hrvatske države. Hrvatska nije samo prirodnim ljepotama obdarena država, ona je bogata i po svom prirodnom blagu i po plodovima svoje zemlje. Zloguki i znamjerni proroci proricali su nam još pred zimu crne dane. Oni su ih vjerojatno i željeli, ali poglavnik i ustaška vlada vodili su i vode još uvijek najpomniju brigu da se svakom Hrvatu i svakoj Hrvatici koji žele biti ispravni članovi svoga naroda osigura čovjeka dostojan život. Da
nije bilo zločinačke djelatnosti odmetnika, radi kojih zemlja nije dala sve ono što bi mogla dati u mirno doba, mi ni u ovim ozbiljnim vremenima ne bismo osjetili nikakovih posljedica ratnog stanja. Pa i ovako, zahvaljujući prirođenoj i ukorijenjenoj marljivosti i svijesti hrvatskog seljaka, mi, kako je rekao i sam poglavnik, živimo još uvijek daleko bolje nego mnoge druge države, pa čak i one u kojima više ne putaju topovi, niti praskaju puške. Hrvatski seljak, koji se u isto doba s puškom u ruci bori protiv ostataka neprijateljskih snaga i znojem lica svoga sprema hranu svima nama, dokazuje time najjasnije koliko je njegova velika ljubav i odanost prema njegovoj državi Hrvatskoj. Pogled na glasovite Paške solane. Pripremanje bazena za natapanje morskom vodom. I ribari su uvijek na poslu. Posjet jednom zagrebačkom uzgajalištu Angora Kunića, koji daju skupocjenu vunu za izradbu najfinijih odjevnih predmeta za dame i djecu. Mjesečno jednom vrši se takozvano iščešljavanje ili čupanje vune. Buduća vunica. Predenje vune. Matanje na kolovrat. Prava vuna, dragocjenost kućanstva. A sad mala smotra krasnih odjevnih predmeta iz prave zečje vune. Selo pridružilo se općoj djelatnosti pomoći, doprinoseći svoj skroman, ali vrijedan dar namijenjen onima kojima je to najpotrebnije. Ovo je nepobitan dokaz da je hrvatski seljak u poglavnikovoj Hrvatskoj shvatio zakon zajednice, volje i misli, potrebe i spremnosti svakog Hrvata. Thank you.
domovina uvijek misli na svoje borce i brine se za njih. Po želji poglavnikove obitelji, koja je uvijek prva u ljubavi, brizi i radu za hrabre naše branitelje i graditelje mira, članice ženske loze ustaškog pokreta se na bojnim položajima. U poglavnikovu dvoru radi se već tjednima. Posebnom ljubavi spremaju se tisuće omota za borce na istočnom bojištu. Mornari za svoje drugove na Azovskom moru. Domobrani za junačke legionare. Zrakoplovci za naše proslavljene junake zraka. Za Zagrebom poveli su se i ostali hrvatski gradovi, doprinoseći svoj obol pomoći. Stari hrvatski grad Varaždin i ovome prilikom dokazao svoju duboku narodnu svijest i savjest, razumijevanje i sveti osjećaj dužnosti svakog Hrvata. I ovaj put, više nego ikada, pomoći svakog od naših kome je ta pomoć potrebna. Thank you.
Vinkovci, usred naše plodne slavonske ravnice, također su jedan od gradova koji djelatnošću svoje pomoći služe kao svijetli primjer ostalim hrvatskim gradovima, mjestima i selima. Dična hrvatska Slavonija istresla je pune pregršti svog bogatstva da smanji bijedu onih kojima je ta pomoć potrebna i namijenjena. Mali pitomci Poglavnikovog dječačkog zavoda privikavaju se na svježem zraku na koristan rad. Treba očistiti ovaj puteljak u njihovoj šumici. Cijepanje je također po zdravlje korisna tjelovježba. Je vrijedan na djelu, može biti i pri jelu. Na koncu još malo zabave uz vatru. Zagrebačka obrtna škola dala je do sada hrvatskom narodu već mnoga pokoljenja vještih i marljivih obrtnika i zanatlija, vrlih radnika i umjetnika. Ove škole, koja uživa velik glas kod nas i u svijetu, vježbaju se praktičnim radom za svoje buduće zadatke i djela. Njihove rukotvorine, koje iznenađuju vrijednošću svoje izrade i ukusom, dokaz su koliko omladina Poglavnikove Hrvatske teži napretku i trajnom uspjehu u svom radu, a na opću korist svoje domovine i svog naroda. U Zagrebu je na svečani način proslavljena 100-godišnjica Maksimira, prekrasnog Periboja na istočnom rubu grada. Neodoljivom snagom svog zelenila i svojih ljepota, Maksimir sve više i više privlači k sebi ne samo Zagrepčane, nego i sve one koji makar i na kraće vrijeme dođu u Zagreb. Thank you.
Koliko god zima ima svojih čari i ljepota kojima se divimo i veselimo, ona nas je često puta prisilila da razmišljamo i o drugoj strani ovih dana. Tako nas je i ovogodišnja zima iznenadila ovako visokim naslagama snijega. Mlađi Zagrepčani ne sjećaju se da je u Zagrebu bio ovako visok snijeg. Zadnja godina koje se sjećaju tek stariji Zagrepčani jest godina 1901. Kad je Zagreb također bio prekriven ovako visokim naslagama snijega. Da bi se omogućio promet gradom, na pobudu gradskog načelnika gospodina Wernera, pristupila su mnogobrojna zagrebačka društva, članovi ustaških vojnica, vojska i mnogi dobrovoljci čišćenju ulica od snijega. Poglavnikovoj Hrvatskoj i ovaj put se pokazalo da disciplina građana može samo koristiti cjelini i svakom pojedincu. Nesvakidašnji događaj za šveher Sarajevo. Mnoštvo Sarajlija skupilo se promatrajući kako se obala Miljacke pere i čisti. Naš svakdašnji prva je i najveća briga svakog pojedinca, osobito oca obitelji. Zagrebačke pekarne rade punom parom da bi dnevno mogle spremiti kruh za preko 250.000 stanovnika glavnog grada Nezavisne države Hrvatske. Zvjezdarnici nadbiskupskog sjemeništa u Zagrebu. Thank you.
7. rujna u 11 sati prije podne otvorena je na svečani način prva priredba Zagrebačkog zbora u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ovo je bila najveća priredba Zagrebačkog zbora koja je uopće do dana današnjeg održana. Iako je ova priredba priređena u teškim ratnim prilikama, ipak je pokazala žilavost i najveću proizvodnju našeg obrta i veleobrta, proizvodnju na koju možemo biti zaista ponosni. U priredbi Zagrebačkog zbora sudjelovali su osim domaćih izlagača i mnogobrojni strani izlagači iz prijateljskih zemalja Velikog Njemačkog Frajha i Kraljevine Italije. Dogavnik i ministar nastave dr. Mile Budak. Dolazak vojskovođe doglavnika Slavka Kvaternika. Uspostavom nezavisne države Hrvatske preporođen je i Zagrebački zbor. Na svečano otvorenje Zagrebačkog zbora došli su mnogi domaći i strani uglednici da uzveličaju ovaj svečan čas kad hrvatska privreda naglasuje svoje žilava i živa nastojanja da pridonese svoj znatni dio izgradnji i napretku nezavisne države Hrvatske i izmjeni dobara između zemalja Nove Europe. Zbor je otvorio vojskovođa doglavnik, ministar hrvatskog domobranstva Slavko Kvaternik. U svom govoru rekao je da mu je poglavnik naložio da donese pozdrave i našim privrednicima i da im se duboko zahvali za njihov rad. On je onaj koji je upoznao da je privreda u najmanju ruku također važna kao i vojska, jer nema vojske, nema države bez privrede, a opet nema privrede bez sigurnosti. Poslije otvorenja pošao je vojskovođa u pratnji predsjednika zbora gospodina Rudolfa Erbera i ostalih uglednih ličnosti da razgleda pojedine paviljone zbora. Danas je Zagrebački zbor po svom položaju i po svom značenju u središtu zanimanja svih onih gospodarskih i političkih europskih krugova koji su zakonom prirode i zdravom političkom mišlju upućeni na njegovanje i produbljivanje životnih veza sa jugoistokom i obratno. Današnji je Zagrebački zbor jedan dokaz više za veliki uspjeh privrednog nastojanja u nezavisnoj državi Hrvatskoj. On predstavlja smotru najboljih proizvoda hrvatskog veleobrta i ponovno pokazuje sposobnost hrvata privrednika koji nisu klonuli unatoč teškim prilikama, već su nastojali dati sve što je bilo u njihovoj moći kako bi opravdali dobar glas hrvatske privrede. Za vrijeme svog boravka u Zagrebu posjetili su japanski novinari, predstavnici najvećih japanskih listova i slikovito hrvatsko selo Remete. Ženski stožer Ustaške mladeži za grad Zagreb priredili su zanimljivo dječje natjecanje na dvokolicama, romobilima i koturaljkama. Ovo natjecanje privuklo je veliku pažnju malih i velikih gledalaca.
Sljemenu je održano prvo natjecanje za skijaško prvenstvo nezavisne države Hrvatske u prisutnosti državnog vođe za šport Miška Zebića. Mnogobrojni natjecatelji pokazali su lijepu spremu i izvježbanost u tom sportu koji se sve više širi među hrvatskom mladeži. Kako je poznato, 12. travnja ove godine u 8 sati ujutro porušen je kod Slavonskog Broda most preko Save. Od postojećih 5 otvora porušena su 4 sa tonažom od 1 milijun i 600.000 kg. U nedjelju 31. kolovoza predan je most opet prometu u prisutnosti njegove preuzvišenosti njemačkog poslanika Siegfrieda Kaschea, generala Gleise von Horstenaua, ministra prometa i javnih radova, inženjera Silvije Bešagića, državnog tajnika za cjelokupni promet potpukovnika Dušana Kralja i državnog tajnika za javne radove inženjera Ive Bulića, kao i predstavnika njemačkih državnih željeznica te velikih župana okolnih velikih župa i mnogobrojnog naroda. Dnevni gubitak nezavisne države Hrvatske iznosio je 1 milijun i 500.000 kuna samo zbog toga što je bilo nemoguće promet provesti izravno mostom. Radove na podizanju izvodili su većim dijelom hrvatske državne ustanove i domaća poduzeća, dok je na uspostavi mosta bilo zaposleno 900 radnika. Prvi vlak prevezao je u Bosnu 30 vagona pšenice, a drugi je iz Bosne dovezao 40 vagona ugljena. Na pobudu Ministarstva udružbe i u suradnju ustaške mladeži u Zagrebu su nedavno otvorene dvije kuhinje za naučničku i radničku mladež. Svečanom otvorenju prisustvovao je i upravni zapovjednik ustaške mladeži profesor Ivan Osanić. Hrvatsko-njemačka vojnička priredba za vojnike i zagrebačko građanstvo. Raspored se sastojao od koncertnih i vedrih glazbenih točaka. Senj, nekad glasovito uskočkog gnijezdo u hrvatskom primorju. Nehaj grad, koji je sagrađen polovicom 16. stoljeća, ostatak je iz tih davnih, a slavnih dana. I danas Senj s ponosom čuva u sebi uspomene svoje časne prošlosti. Crkva Svetog Frane dala je posljednje počivalište mnogobrojnim senjanima koji su perom ili mačem pronosili širom svijeta slavu svoga grada. Blagdan svih svetih odavna je u Zagrebu posvećen mrtvima. Tisuće Zagrepčana hodočaste toga dana na Mirogoj da posjete grobove svojih pokojnika. U jednoj našoj tvornici papira. Drvo je glavno tvorivo za izradu papira. Drvo se najprije sječe u sitnije komadiće, a zatim se brusi na kamenu i ispire vodom.
toranj za lužinu u kojoj se drvo raskuhava. Raskuhavanjem dobivena celuloza glavna je sastojina papira. Slijedi prešanje mase u listove. I od otpadaka starog papira pravi se nov papir. Ovi se otpaci moraju dobro izmjeti. Izmljevena masa dolazi na valjke za sušenje. Papir je gotov. Na dan Antunova razdijeljene su nagrađenim hrvatskim književnicima i umjetnicima Antunovske nagrade. Svečanu sjednicu otvorio je glavni ravnatelj za opće narodno prosvjetljivanje dr. Mihovil Katanec, dok je imena nagrađenih i njihova djela za koja su dobili nagrade proglasio ministar narodne prosvjete dr. Mile Starčević. Prijateljski domjenak hrvatskih književnika i umjetnika nakon podjele nagrada. Uzoru drugih evropskih zemalja i u Zagrebu je održana uspjela modna revija šešira. Vidimo, usprkos ratu, naše su dame našle načina da udovolje svom ukusu. Thank you.
najljepši i najdraži naši krajevi, naše more i primorje, vraćeni su Hrvatskoj. U svojim mislima opet se sjećamo onih krasnih mjesta u kojima smo nalazili odmor, pokrepu, zdravlje i užitak. Pod divnim podnebljem našeg Jadrana, užitak je plivati i hladiti se u moru uz dašak svježeg maestra. Sorrento, božanstven kraj, vrijedi mjesec, ja i pratila ću malo. Ah, mora miri, poskud se šije, sve je toko nas i u raju. A moja djeva divna, ulazi sa mnom sama. Sorrento spava, oko njega miri cvijet. Gitarre, a poputovale, sa djevom možem plovi, ah plovi, ah moja. U duhu svojih lijepih starinskih običaja, Hrvatska su sela opet dočekala dan u koji je cijeli kršćanski svijet proslavio dolazak Spasitelja. Božićna su drvca ponovno zasjela u svjetlu svječica kao simbol mira i tihe obiteljske sreće. Ali nisu svi članovi obitelji kod kuće. Misli domara u tom najsvećanijem času lete k onima koji i u tom najsvećanijem času stoje na braniku naše slobode i nezavisnosti. Sa zvonika prvostolne crkve u Zagrebu zabrujala su božićna zvona. Hrvatski metropolita, nadbiskup zagrebački, dr. Alojzije Stepinac, služi polnoćku. Hrvatskih roditelja, djece, boraca i ranjenika, vinula se srdačna molitva sviju za sreću i dobro poglavnika, njegove obitelji i cijelog hrvatskog naroda i drage naše domovine.
prisustvujemo jednoj vjerskoj svečanosti u glasovitom i prekrasnom konablju u blizini Dubrovnika, koje je nadaleko i naširoko poznato po svojoj divnoj narodnoj nošnji. Pobožno i dostojanstveno kreće se procesija u tihoj molitvi za sreću. Katolici Hrvatske proslavili su ove godine blagdan Tijelova veoma svečano u gradu i na selu, pa tako i u slikovitim selima u okolici Zagreba. Ovdje vidimo jednu procesiju u selu Šestine. Zagrebu je svetkovina privukla velik broj građanstva. Pod otvorenim nebom održane su svete mise, a u velikim povorkama koje su se kretale kroz gradske ulice, sudjelovale su na čelu mnogobrojnog građanstva najistaknutije osobe našeg javnog života. Hrvatski metropolita, preuzvišeni Alojzije Stepinac, podijelio je o duhovima osobno sakramenat potvrde vojnicima u jednoj zagrebačkoj vojarni. Potvrđenici i njihovi kumovi. Crkvi svetog Marka podijelio je papinski legat preuzvišeni Ramiro Marcone svetu potvrdu pitomcima poglavnikovog dječačkog zavoda na Paunovcu. Malim poglavnikovim štićenicima kumovali su članovi Hrvatske državne vlade i drugi odličnici.
izvedba dramatiziranog Budakovog romana Ognjište u Hrvatskom državnom kazalištu bila je značajni umjetnički i kulturni događaj. Svečanoj praizvedbi prisustvovali su brojni predstavnici hrvatskog kulturnog i javnog života, predstavnici prijateljskih i saveznih naroda, kao i pisac Ognjišta, doglavnik dr. Mile Budak. Najveće djelo naše novije hrvatske književnosti, roman Ognjište, samo po sebi je umjetnička i knjižena vrednota, pa nije čudo da je vladalo tako veliko zanimanje za prvu scensku izvedbu ovog djela. Život, slobodu i državnu nezavisnost. Intendant Hrvatskog državnog kazališta, profesor Žanko, predao je na otvorenoj pozornici lovor vijence piscu, redatelju i glumcima koji glume u Ognjištu. Puška, puška, a to priče, velika ogrom. Za pustača boja zine, za hrvatski dom. Za pustača boja zine, za hrvatski dom. U prostorijama umjetničkog paviljona izložena su djela hrvatskih likovnih umjetnika. Odmah kod ulaza postavljena su poprsja poglavnikovih roditelja. U umjetničkom paviljonu u Zagrebu održana je četvrta izložba hrvatskih likovnih umjetnika. Prikazujemo nekoliko umjetničkih dijela s ove velike izložbe. Trepše snijeg. Trepše jugo. Beža žuta kuća. Ružička muzikaši. Crnobori Jelačićev trg. Flikan pospire na Braču. Šeferov Gračani. Betić mrtva priroda.
Bijelić, sin je i duši. Jedna bedra priredba u radničkoj komori u Zagrebu za pripadnike oružanih snaga i njihove obitelji. U velikoj zgradi Hrvatskog državnog kazališta rumunjski su umjetnici nastupili u operama Carmen i Aida u glavnim ulogama. Hrvatski sveučilištarci i sveučilištarke dali su pod svojom časnom zastavom također izraza svome rodoljubnom oduševljenju. Na priredbi Ustaškog sveučilišnog stožera u glazbenom zavodu sudjelovali su i sveučilištarci koji sada kao vojnici izvršuju svoju dužnost prema domovini u poglanikovim tjelesnim zdrugovima. Sveučilištarke u narodnim nošnjama raznih hrvatskih krajeva izvode narodna kola. Najvećim zanimanjem očekivana praizvedba velikog hrvatskog slikopisa Lisinski održana je na sam Uskrs uoči treće godišnjice nezavisne države Hrvatske. Priredbu su posjetili mnogi visoki uzvanici na čelu s predsjednikom Hrvatske državne vlade vitezom doktorom Mandićem. U ime zavoda Hrvatski slikopis, koji je izradio slikopis Lisinski, govorio je upravitelj zavoda Marijan Mikac. Glumci slikopisa Lisinski bili su tom prilikom srdačno pozdravljeni. Već dugo nisam ništa dobio. Ko ti to piše? Štriga mi piše. Štriga? A jer kaj važnoga? Vrlo je važno, Ljustvisine. Čujte, naš Vrli Demeter napisao je tekst za tvoju novu operu. Što kažeš na to? Opera će se zvati Porin ili Oslobođenje Hrvata ispod franačkog ropstva. Junačka opera. Divno, sjajno. Ma već druga hrvatska opera. Ma vi ste sjajni mladi ljudi. Čitaj dalje. A drugo? Tvoj Štriga ti je uredio i osigurao potporu za glazbene nauke u Pragu. Preporučno pismo za kneza Rohana, pokrovitelja Praškog konzervatorija, napisat će ti na zamolbu Hedvige
sam naš presvjetli ban. Vidiš, to je puca. Budući da nije mogao biti primljen u Praški konzervatorij, Lisinski uči privatno u Orguljaškoj školi profesora Pića. I sam ravnatelj konzervatorija, profesor Kittel, podučava Lisinskoga u skladanju i instrumentiranju. U to vrijeme nastaje i druga hrvatska opera, Borin. Dovršen je već i treći čin. Stekavši u Pragu veliko glazbeno znanje, Lisinski se vraća pun nade u svoj Zagreb. Molim, gospodo, još samo malo. Dolazimo do zadnje točke dnevnog reda. Prečujemo. Svi sjećate onog nekog Lisinskoga, kojeg su neke usijane glave poslale na studije u Prag. Kao da mi ovdje nemamo dosta vrlih i učenih glazbenika. Eto, taj Lisinski vratio se sada u Zagreb, pa traži da ga namjestimo u glazbenom zavodu. A šta je naučio ove mladić u Pragu? Tu su neke sjajne svjedočbe koje govore da je on u Pragu mnogo naučio. To su mu vjerojatno prijatelji poslovali. Gospodo, moram vas lojalno upozoriti da je ta ilirska hajdučka četa u Zagrebu postala opasna. Jer imate mnogo zagovornika i među najvišim presvjetlim osobama. Pa zato mislim da bismo nešto ipak morali učiniti. Odbiti molbu. Sasvim jednostavno odbiti molbu. Ne bi baš bilo dobro odbiti molbu. Pa zato predlažem slavnom ravnateljstvu da toga Lisinskoga ipak namjestimo. Ja glasujem kontra. Mogao je ostati u Pragu. Dosta je tih diletanata. Upropastit će nam glazbenu umjetnost. Silencium, gospodo, silencium. Molim,
da me do kraja saslušate. Predlažem da tom Lisinskom dademo mjesto. Ali ne možda mjesto profesora ili čak ravnatelja, za čim ti mudrijaši teže. Ne, dat ćemo mjesto besplatnog nadziratelja. Izvrsta. Nažalost, nemamo novčanih sredstava da mu platimo za njegov rad. Ali smo tako barem pokazali našu dobru volju. Nadam se da on neće kao besplatni nadziratelj dugo izdržati na tom mjestu. To je sjajno. Moramo profesorski stalež zaštititi od takvih diletanata. Molim, dakle, slavno ravnateljstvo, da ovaj moj prijedlog prihvati. Neka puno. Dobro je. Primate. Hvala, gospodo. Sjednica je zaključena. Lisinski prihvaća čak i mjesto besplatnog glazbenog nadziratelja u glazbenom zavodu, samo da bi mogao djelovati na širenju glazbene kulture. Pišete li, moje gospođice? Pišemo. Dobro je. Idemo dalje. Lisinski živi sada u teškim prilikama. Za njegov stvaralački rad preostaju mu samo duge, besane noći. On iscrpljuje svoje sile do krajnjih granica. Lisinski, Amice, probudi se. O, Štriga, što je? Gospode Bože, on spava, a ne brine se za stvari koje se oko njega događaju. Zaspao sam malo. Cijelu sam noć radio. Da znaš, završio sam Porina. Vršio si Porina? Pa naček, to je sjajno. Dopusti da ti čestitam. Živio Porin. Ali naček, ti za cijelo znaš da skorih dana dolazi u Zagreb mladi kralj. Naravno da znam, ali zašto mi to kažeš? E, moj sinko, ti si jedan od glavnih koji nam mora pomoći da hrvatski duh ovoga puta dođe potpuno do izražaja. Kako ja? Kako to misliš? Slušaj, odbor za doček sastavio je raspored velikog teatra Pareha. Gledaj, ti ćeš dirigirati himne, ti ćeš skladati posebnu svečanu uvertiru i davat će se tvoja opera Ljubav i zloba. Divno. Ha, moj dragi, u kazalištu će biti čitav dvor. Što kažeš? Sjajno.
Vidjet ćemo šta će nakon toga kazati oni naši mudrijaši. Sad je vrijeme da ih hametice potučemo. A onda, onda skladatelj hrvatskih opera neće više biti besplatni nadziratelj glazbenog zavoda, nego vođa cijele hrvatske glazbe. Hoćeš li? Svakako da hoću. Samo ja ne znam, kratko je vrijeme. Ne, nije vrijeme kratko. Svi ćemo pregnuti. Treba odmah započeti radom. Dobro. Hrvatske narodne misli nije sve to bilo po volji. Stvorena je druga odluka. Skladbe Lisinskoga brišu se iz rasporeda i cijela svečanost dobiva sasvim drugi značaj. Umjesto hrvatskih skladbi izvodit će strana kazališna družina talijansku operu Lucrezia Borgia. Da bude udarac još veći, Lisinski biva nenadano otpušten iz glazbenog zavoda. Dogodilo se ono za čim su išli neprijatelji hrvatske narodne misli. Lisinski je konačno slomljen. Thank you.
Razočaran i ogorčen, Lisinski se zakleo da više nikada neće skladati. On je ponovno mali dnevničar na vladi. Hrvatska glazba izgubila je svog prvog velikog skladatelja. Ta nesretna mala sredina u kojoj je Lisinski živio, nije ga mogla shvatiti. Otkad je izgubio svoju glazbu, Lisinski prolazi osamljen kroz svoj daljni život, bez prave svrhe i kao u nekom snu. Gruba sudbina razorila je njegov najljepši san, ljubav s Hedvigom. Bura života konačno je i slomila Lisinskoga. U domu koji odiše skladnim ukusom i umjetnošću domaćice, vidimo jednu od najizražajnijih predstavnica hrvatske slikarske umjetnosti, dijete naše sunčane Dalmacije, Zatu Dujšin. Majstor Augustinčić, sin Hrvatskog Zagorja, čija je umjetnost izražena u mnogim monumentalnim djelima. Ovdje vidimo hrvatskog umjetnika pri jednom od njegovih najnovijih radova. I umjetnički polet Filipovića stvoriše od njega jednog od naših najsnažnijih mladih predstavnika kiparske umjetnosti. Ozbiljan u radu, dao je mnoga ozbiljna i vrijedna djela. U Zagrebu je održana izložba umjetničkog svjetlopisa Mladena Grčevića. Uspjela samostalna izložba jest prva izložba te vrsti u nezavisnoj državi Hrvatskoj.
koncerta po želji u vezi s djelatnošću pomoći koji se koncerti redovno održavaju u velikoj dvorani Zagrebačkog zbora privlače uvijek velik broj gostiju među kojima se nalaze i najistaknutije osobe našeg javnog života. Prikazujemo vam jednu od tih priredbi kojoj je na čelu mnogobrojnih uglednih gostiju prisustvovao i vojskovođa Slavko Vitez Kvaternik. Nadzornik domobranske glazbe, potpukovnik Lovro Matačić, naš poznati dirigent, upravlja velikim orkestrom druge domobranske pukovnije, ustaške bojnice i zrakoplovnih snaga. Omiljeni operetni umjetnici Ruža Cvetićanin i Zlatko Šir razveseljuju publiku svojim vedrim točkama. Najpopularniji komičar hrvatskog kazališta, August Cilić, uspio je i ovaj put da svojim duhovitim šalama razveseli sve prisutne. Na veliku radost plivača i ljubitelja plivačkog športa, Zagreb će dobiti najsuvremenije zimsko i ljetno plivalište u Europi. Ovdje vidimo model tog plivališta koji je izrađen po nacrtima inženjera Dragutina Galića. Na ukupnoj površini gradilišta od 100 prema 45 metara bit će na uličnoj strani podignut hotel na 16 katova do kojeg će biti nus prostorije športskih ustanova, plivača i samog hotela. Plivački bazen gradit će se u veličini 50 prema 20 metara, tako da će se u njemu moći održavati i najveće sportske priredbe. Na pomoćnim tribinama u plivalištu, koje je podignuto iznad samog cilja, moći će se smjestiti do 4000 gledalaca. Ovaj bazen ima još i tu prednost da će se moći po potrebi isprazniti te pokriti daskama, na kojima bi se mogli održavati i teniske utakmice, a i druge veće priredbe. Na dan kad se u Rajhu održavala športska natjecanja Hitlerove mladeži, priredila je nacionalno-socijalistička radnička stranka Zemaljska postrojba u Hrvatskoj svoju cjelovježbenu i športsku priredbu na igralištu Konkordije u Zagrebu. Thank you.
sam dan 10. travnja održana je u Zagrebu nogometna utakmica Hrvatska-Slovačka. Lijepa utakmica obilovala je zgodicima. Konačni posljedak 7:3 za hrvatsku momčad. Po prvi puta sastala su se u glavnom gradu Nezavisne države Hrvatske ženska predstavništva Hrvatske i Rumunjske u stolnom tenisu. Državno predstavništvo izašlo je iz ove borbe kao pobjednik posjetkom od 5:3. Preko 10.000 gledalaca prisustvovalo je posljednjim uzbudljivim borbama hrvatskih motorista. U Zagrebu je održan međunarodni plivački dvoboj između predstavnika Slovačke i Nezavisne države Hrvatske, koji je završio pobjedom Hrvatske. Borba između hrvatskih i slovačkih plivača bila je veoma oštra, te je postignuto nekoliko novih rekorda. Loptom na vodi, pobjedili su Slovaci. Pred mnogobrojnim gledalcima ogledale su se tih dana u teniskim utakmicama za rimski pokal talijanska i hrvatska momčad. Thank you.
naš državni prvak građanski održao je dvije utakmice s mađarskim prvakom Nađvaradom. Gledalaca je bilo prvog dana preko 16.000. Pobjedom 2:0 građanski je ispisao novu slavnu stranicu hrvatskog sporta. U drugoj utakmici hrvatskog i mađarskog prvaka prisustvovao je i poglavnik. Gledalaca je bilo više nego prvog dana. Novom pobjedom od 1:0 Gređanski je ponovno dokazao svoju nadmoć. Drugog dana održana je prva međunarodna utakmica između hrvatskih i slovačkih vojnika, koja je završila s posljedkom od 2:1 u korist Hrvatske. Jednoj tjelovježbenoj školi za djecu. Pod vodstvom iskusnih učitelja i najmlađi se već bave tjelovježbom. Italijanska liktorska mladež u Zagrebu priredila je zanimljiv tjelovježbeni nastup. Dijeljenje nagrada dobitnicima. Na igralištu Konkordije u Zagrebu održan je lakoatletski dvoboj između sportskog kluba Zagreb i Konkordije za pokal Hrvatskog atletskog saveza. Thank you.
Zagrebu je nedavno održano prvo međudruštveno šahovsko natjecanje, kojemu je prisustvovao i poglavni pomoćnik profesor Ivan Ostanić. Treći puta sastali su se u Zagrebu u međusobnoj borbi plivači Hrvatske i Slovačke. Ova prijateljska borba završena je pobjedom Hrvatske s 45-27 bodova. Veliko zanimanje Zagrepčana održano je u Zagrebu na Savi veslačko natjecanje najboljih klubova Hrvatske i Mađarske. U uzbudljivoj borbi samaca pobjeđuje Hrvatska. Slijede borbe četveraca i osmeraca. U borbi osmeraca Gusar je za dvije dužine čamca pobjedio Panoniju. Njemački sportaši, prijateljski gosti hrvatskih sportaša prilikom svoga boravka u Zagrebu, a prije nastupa na sportskom polju, posjetili su u Šestinama, slikovitom hrvatskom selu u okolici Zagreba, grob oca domovine doktora Ante Starčevića, gdje su se s dubokim poštovanjem i razumijevanjem poklonili njegovoj vječnoj i svjetloj uspomeni. Na Mirogoju, gradu mrtvih, pred grobom Stjepana Radića i ostalih hrvatskih mučenika. Prva međunarodna nogometna utakmica između Njemačke i Hrvatske, koja je odigrana pred preko 15.000 uzbuđenih gledalaca, završila je, kako je poznato, poslije vrlo zanimljive, uzbudljive i borbene igre sretnom nogometne momčadi. Prikazujemo nekoliko prizora s ovog dvoboja dviju prijateljskih momčadi na časnom sportskom polju. Thank you.
unutarnji zbjeg naših zrakoplovaca u jednoj jedriličarskoj školi. Priprava za uzlet. Mladi jedriličar dobiva zadatak za lijet. Ponosno se diže jedrilica u visine. Bilo spuštanje nakon izvršenog zadatka. U Zagrebu je gostovao bugarski športski klub Slavija iz Sofije, odigravši sa zagrebačkim športskim klubom Građanski dvije prijateljske utakmice. Od 2:1 i 1:0, građanski je utakmice obih dana odlučio u svoju korist, posvjedočivši ponovno visoko stanje hrvatskog sporta. Šesti međudržavni susret nogometnih predstavništava Hrvatske i Slovačke u Bratislavi privukao je oko 20.000 gledalaca na igralište sportskog kluba Bratislava. Igrači hrvatskog predstavništva izvojevali su lijepu pobjedu s 3:1.
Hrvatska konjanička vojska oslobodila je rodnu grudu stare svoje domovine. Osmanlijska opasnost je napokon uklonjena. Tvrdi gradovi, svjedoci vjekovne obrambene borbe, kad izvršiše časno svoju dužnost, postali su suvišni. Nagriza ih polako i razara zub vremena. U hrvatskoj zemlji raskošni dvorovi i palače, a svaki je dvor i palača jedna stanica novog kulturnog stvaranja. Jamur pro rege nostro, kliknuše Hrvati kad ih vladar pozva braniti opstanak njegove države. Prokušanom vjernošću prisegi na svim europskim bojištima pobjedonosan je hrvatski stijeg. U svim bitkama sedmogodišnjega rata u kojima Hrvati sudjeluju od Praga, Olmica, Glasa, Švajdnica i Bojtena dokazali su svoje vojničke vrline. Hrvatski vojskovođa Ivan Grof Drašković dao je ovjekovječiti to hrvatsko junaštvo freskama u svom dvorcu Brezovi. Pomoć hrvatske krvi vraćen je zuđeni mir. Zavjetna crkva hrvatskog plemstva u Belcu, svjedok njegova kulturnog stvaranja,
La Gosilja, Novi Rod. Svadbena radost razlijega se bistrom, novim dvorom grofova Oršića. Pak radost baroka na ovaj svadbeni dan odrazuje u pjesmi, plesu i nošnji hrvatskog puka. Thank you.
rastače srce i prag. Za druševinama ovog doba niču nova pokoljenja. Rod Hrvata izginuti neće.